Sretan ti rođendan, sretan rođendan, sretan ti rođendan. Sretan i čestit rođendan želimo jednome Dimiju Kokarašu iz Wiesbadena, to je grad u Njemačkoj. Eto, dragi slavljeniće, Dimi, neobično ime, sve najbolje za tvoj rođendanski dan, neka te radost i sreća prati i neka ti se, naravno, dobro, dobrim vrati. A sada je red da iz naše redakcije uputimo one rođendanske prelijepe rečenice što upućujemo svim slavljenicima. Ali prije toga ćemo ti u ime svih dragih prijatelja i slavena prijatelja i svih drugih mogućih, kako mi kažemo, dragih ljudi i cijele redakcije zaželjeti sve najbolje. A sada idu od nas, evo dragi slavljeniće, slušaj dobro i pozorno. Neka ti se ostvari svaki san na sve druge i na ovaj dan. Neka te uvijek prati sreća i ljubav, naravno, sve veća i veća. Neka te dobro služi zdravlje, naravno, u svemu pronađi razlog za slavlje. Neka ti je život pun veselja, to je za tebe, dragi slavljeniće, moja osobna želja. I još par riječi, evo da ti dam, sretan ti od srca rođendan. I još ćemo ti nešto naravno pridodati, pošto nema uz čestitku neki poseban ovaj tekst da ti izrecitiramo, pa idemo još od nas. Sve što život čini lijepim, a tebe sretnim, neka ti donese ovaj dan. Sve najbolje i sretan rođendan. U ovo predblagdansko vrijeme ujedno ti želimo sve najbolje za nadolazeće blagdane, Božić i Novu godinu. Eto ga. To smo ti sve lijepo poželjeli, a sada uživaj i lijepo proslavi svoj rođendan, neka bude veselo, zabavno, kreativno, edukativno, razigrano. Lijepi pozdrav u tvoj kraj, u tvoj zavičaj. Iz Hrvatske, Gorskog Kotara, zelenog srca Hrvatske. Uživaj i sretno.